The seatbelt is a violation of human rights. It's better to be thrown out than to be trapped inside. 没人能对我的生活指手画脚。 This is very upsetting. Wearing a seatbelt is a terrible idea. Vjerovali ili ne, ovako su reagovali mediji i javnost nakon što je Volvo predstavio sigurnosni pojas sa tri tačke otpora, sada već davne 1959. godine. Bilo je pitanja i ko bi ikada želio biti vezan, ali i izvještaja javnog zdravstva koji su tvrdili kako je pojas neefikasan, neugodan i neprijatan. Bilo je tu svakakvih komentara i stavova koji se u potpunosti razlikuju od priča miliona ljudi koje imamo priliku danas slušati, a kojima je Volvo svojim pojasom i sigurnosnim sistemima spasio život. 下着雨，天气很冷。我的朋友开着车，我们一共三个人，突然对面来了一辆大车，他开着大灯，我们看不清前面的这个路。 我们的车呢就撞到了旁边的一个车上，当时路地上有碎的玻璃，还有我朋友的这个躺在地上。OK，sorry。嗯，通过这个事情之后，我朋友的家人联系过，因为我很难再面对他们，因为孩子失去了妈妈。如果我没有系安全带，我想我也会死去，我的女儿就没有妈妈了，我这个家也就完了。 Kada žena zakorači u automobil kako bi vozila, pretpostavlja da je sigurna. Međutim, većina automobilskih proizvođača i tokom 2019. godine još uvijek proizvodi automobile zasnovane isključivo na podacima koji su rezultat testiranja sudara sa lutkama koje odgovaraju muškoj konstituciji. Stoga za žene postoji veći rizik od povrede u cestovnom saobraćaju nego za muškarce. Ali ne i u Volvu. Švedski stručni tim za istraživanje nesreća prikuplja podatke iz stvarnog svijeta od 70. godina prošlog vijeka kako bi bolje razumjela šta se događa tokom sudara kod oba spola. Ono što Volvo zaključuje jeste da su žene i muškarci u tim podacima zastupljeni podjednako, pa i sva svoja sigurnosna testiranja zasnivaju na ravnopravno zastupljenim parametrima za žene i muškarce. Stoga je Volvo pokrenuo EVA, inicijativu o razumijevanju rezultata iz više od 40 godina istraživanja, a istu je učinio besplatnom i javno dostupnom svima, baš kao i mnogobrojne sigurnosne patente, kako bi učinio svaki automobil na svijetu sigurnijim, jer Volvo su ljudi uvijek na prvom mjestu, već decenijama unatrag. Za Volvo ljudi će i dalje biti na prvom mjestu. To potvrđuju inicijativom da sva vozila na svijetu imaju ograničenje maksimalne brzine na 180 km na sat, a tome su već sami pristupili od ove godine. Također, uveliko razmatraju kako bi pametna tehnologija kontrole brzine i geofenciranja u budućnosti mogla automatski ograničiti brzinu u blizini škola i bolnica. Kontrolu brzine omogućili su i kroz nedavno predstavljeni Care Key, čiji cilj je suzbijanje brzine, a pomoću koje vlasnici Volvo automobila mogu staviti ograničenje brzine na automobil kada ga posuđuju mlađem članu porodice ili manje iskusnom vozaču kao način osiguranja sigurne vožnje. I sve ovo sa ciljem spašavanja još jednog miliona života.